Predsjednici Barack Obama i Dmitri Medvedev sutra u Pragu potpisuju sporazum o smanjenju nuklearnih arsenala. Kako se vjeruje, taj će sporazum ojačati nacionalnu sigurnost i Sjedinjenih Država i Rusije, te poboljšati odnose dvije zemlje. Dvojica državnika sastaće se u glavnom gradu Češke, gdje je predsjednik Obama prije godinu dana iznio svoju viziju svijeta bez nuklearnog oružja. Amerika je odlučna raditi na postizanju mira i sigurnosti. Ona želi da svijet bude bez nuklearnog oružja. Sporazum koji će potpisati predsjednici Obama i Medvedev nadomjestit će sličan ugovor iz 1991. koji su potpisali tadašnji američki predsjednik George Bush i sovjetski vođa Mihail Gorbačov. Ovaj sporazum, poznat kao START 1, prestao je važiti u prosincu prošle godine. Nakon 12 mjeseci dugih i teških američko-ruskih pregovora, dvojica predsjednika potpisuju sporazum kojim će se znatno smanjiti nuklearni arsenali. Dokument predviđa da će se broj strateških bojevih glava smanjiti za 25 do 30%. Kingston Reef je iz Washingtonskog centra za kontrolu oružja. Ovaj sporazum ograničava, odnosno smanjuje ruske i američke arsenale, te predviđa sustav međusobne provjere. Ta provjera je sada modernizirana i racionalizirana tako da je transparentnija nego do sada. Kingston Reef očekuje da će ovaj sporazum poboljšati često napete odnose Washingtona i Moskve. Bolja suradnja mogla bi voditi koordiniranijim naporima za sprečavanje takozvanog nuklearnog terorizma, te ka zajedničkom nastupu kada je u pitanju iranski nuklearni program. Povjerenje i transparentnost koje će uspostaviti ovaj sporazum olakšat će suradnju na drugim područjima koje su od važnosti za Sjedinjene Države i Rusiju. Najavljujući potpisivanje američko-ruskog sporazuma o smanjenju nuklearnih arsenala, predsjednik Obama je rekao da će ovaj dokument ojačati i američki ugled u svijetu. Time smo ukazali na važnost predvodničke uloge Sjedinjenih Država kao američkog partnerstva u korist naše nacionalne sigurnosti, ali i sigurnosti cijeloga svijeta. Da bi stupio na snagu, sporazum na kraju moraju dvotrećinskom većinom ratificirati Ruska Duma i Senat Sjedinjenih Država. Uz susret s ruskim predsjednikom, predsjednik Obama će se u Pragu sastati i s predsjednicima, odnosno premijerima, iz 11 država Srednje i Istočne Europe, među kojima će biti i hrvatska premijerka Jadranka Kosor.